Želim da kao prije svega čovjek, Srbin, patriota, ali i kao gradonačelnik Banja Luke, da skinemo onu neku tamo pretpostavku koja kaže predsjednik Srbije, rukovodstvo Srbije pod snažnim pritiskom. Ne, nisu oni pod pritiskom i ja sam pod pritiskom. I svaki Srbin, bez obzira da li bio gradonačelnik, predsjednik, bilo koji pojedinac je pod pritiskom. I pritisak određenih sporazuma, ponuda, ucjena, prisila na srpski narod po pitanju Kosova i Metohije je pritisak za sve nas. Prema tome, ne treba taj pritisak samo da se stavlja na rukovodstvo Srbije koji ima najvažniju, najtežu i mogu reći najnezavidniju ulogu. Želimo da odavde pošaljemo poruku da je ovo nije vrijeme špekulacija. Ovo nije vrijeme teoretičara zavjera. Ovo nije vrijeme onih kojima bilo kome stavljaju odmah razne etikete, epitete prije nego što se bilo koja vrsta odluke donese. Prema tome, izražavam puno uvjerenje, optimizam, imamo povjerenje u rukovodstvo Srbije, predsjednika Srbije. A imali smo evo 10 godina. Mnogi špekulacije da će neko nešto uraditi, potpisati, pa toga nije bilo. Opet ti teoretičari zavjere, špekulanti. Rukovodstvo Srbije po pitanju Kosova i Metohije se pokazalo veoma odgovorno i više od toga. Temu koja je 2008. nažalost u nekom trenutku bila gotovo izgubljena, danas opet postaje tema na svjetskom nivou, stavljajući i naše izazove kao svjetsku temu, kao način i odličnu priliku da naše interese postavimo kao prioritetne. Situacija nije izazovna, ali je se rješila. Ono što mogu da kažem da smo vidjeli kako se naša matica odnosi prema Banja Luci koja nema ni 1% izazova kao što ima naš narod na Kosovu i Metohiji. A vidjeli se svu ljubav i posvećenost. Zamislite koja će biti tek prema prostoru Kosova i Metohije koji je kolijevka, izvor našeg naroda, naše istorije, svega onog što mi danas jesmo, naše biće, naša suština. Prema tome, pritisak uzimam i na sebe i na grad Banja Luku. Želim da kažem da sam na nivou na kom jesam u permanentnoj komunikaciji sa ključnim ljudima koji odlučuju na kojima i kojima se šalje vrsta određenih sporazuma i predloga. I želimo da aktivno učestvujemo i da naravno da našem narodu pošaljemo poruku da nema tog pojedinca bez obzira na funkciju, da ne kažem nas koji smo predstavnici naroda, koji nismo svjesni šta znači Kosovo i Metohija, i da znamo šta ne treba da uradimo i da ćemo dati sve od sebe, a imam opet vjeru i optimizam, pogotovo rukovodstvo Srbije, u svakom trenutku, momentu i situaciji da iz datih predloga koje nam dolazi ili ne dolazi ili će dolaziti, izvučemo u svakom trenutku maksimum, čuvajući svaki pedalj grumen srpske zemlje, da li se nalazilo s ove ili s one strane Drine i gdje god da mi jesmo.